čini se nije prekla jedna brza utrka, da vidimo da li će neko preuzeti vodstvo, čini se da Urbić tamo ide na vodeću poziciju, mlađine u kojoj slabija na mlađine skupinenstvo u istoj disciplini sa 9.09.48, Orkića na drugom mjestu, Luka Kljajić, koji je bio treći na tom mlađinu skupinenstvu na 3000 metara. Orkić Kljajić i dvojica Krkača Abrahama na drugom i trećem mjestu, četvrti je tamo za Međimurje, a Uro Janušić je proglašenje. Proglašenje kluba juniori, pedagoški odjelnik Matija Kovalić, trener u Abrahamu. Treće mjesto, bronzana medalja, Rafael Jakšić, Medulin, 14.51. Srebrna medalja, prvo je Šara Ranija, Dinamo Zagreb, 14.98. I zlatna medalja, Jan Ferina, Agram, 17.53. Filip Orkić jednostavnom taktikom odmah jako na čelu, da vidimo favoriti se sad tu nekako gledaju, preračunavaju za sada Kljajić, drugi Franković, jedan je favorita ovdje za zlato, dolazi na drugo mjesto, tamo su i Cvitić, Jaković, Lesjak i Želežare kao kazete i tamo su još pokrači Slavonije, Zem Stanković, iza Međimurja Mauro Janušić, čekamo prolaz još jedan krug i će prolazati 1000 metara. Nova Žele, evo sada su nam ovi najmlađi, diktiraju ritam, Orkić 2.8, Žele 3.9, i vidjet ćemo Žele, sigurno želi ići taj kadetski rekord, koji se odgleda na posljednju godinu kadeta, ono vani na otvorena trča 8.51.44, vratio se nakon bolesti, rada ponovo na stazi, već je osvajao medalju, a zlato je u toj utrci svoju Orkić, koji sada vidjet ćemo ipak iznad 3 minute, ne pretjerano brz ritam, ali to je sada na 3.03, a evo trka sa Orkić, Stanković prolazi na 3.0, 6, Janušić na 3.12. Sada je grupa dostigla vodeće Filipa Orkića, Šara Masonije, Orkić, Žele, Cvitić, Franković. Četvorka na čelo, Kljajić tamo za Istru, 6, a ispred njega još je Tata Čakra. Ako je Vita Pemišić, možda slobodno, ako se ne zagrijava za štafetu, neka nam dođe ovdje na proglašenje za naše 10. I ja, Vita Pročić. Jako Lesak je na petom mjestu. Tako je to sina, dobro Leseka. Jako Lesak peti, sve Franković četvrti, Cvitić treći, Žele drugi, vodi Orkić i dalje. Daje štano sada čini se prihvaća ovaj ritam, vidjet ćemo da li će biti prolaz nešto brže na 2000 metara. Dobro je četiri, Jan Glunić ovdje na sedmom mjestu. Ovo su Janković i Zem Stanković, Maro Janušić. Još jedno u 19.20 idu Serbija, početi put 400. A, odnosno juniorke, a junior idu u 19.35. Ova dvije štafete trči se u dvije skupine. Čekamo još dva kruga, pa ćemo saznati prolaz na 2000 metara. Žele Cvitić, Orkić, Franković, Lesjak, Kljajić, Gulić.
Vidjet ćemo sada još jedan krug, velika prolazna na 2000 metara, kadet Noa Šale i Dani Vodi, Cvici drugi, Franko iz treće, Vesa četvrti, Orkić peti, Erkijalić Vodi, Bojbovi sa Nadu Dulićem, četvrna prolazna na 2000 metara, za sada nema Ida Rubljana, ovdje su 107, a Matija Janković i Zed Stanković na Slavoniju, Paolo Jakušić, 2006. vojni stupak, kač neži vodi. Žele i dalje vodi ispred Cvitića, Trankovića, Vesjaka i Jorkića. Ne, a može podošenje, ne? Može. Podošenje je dalje junior. I dalje će podijeliti Vona Jurišić. Treće mjesto. Srebrna medalja, Luka Prevale, 6.18, Zlata Rijeka. I zlata medalja, Zlata Rijeka, Vito Kovačić, Zagreb, Zagreb, 7.47. Sada ide Rudan Franković, je sad napravio jednu promjenu da vidimo koliko može držati. Sven Franković, Kablovac, Redova Žele, Eset ide ovdje na treće mjesto, Cvindi četvrti, Janušić ima krug Viška, krug Malika za prova, još tri kruga za Orkića. Ovdje Lesjak i Žele, Lesjak sada ide na drugo mjesto, Vona Žele na treće, Cvindić četvrti, još ništa nije odlučeno za srebro i bronzu, Frankovica u treći, ima još dva kruga, još 400 metara. Grupa Kjavić iz Trafura, još dva kruga. Franković sada ulazi u posljednju 200 metara. Sven Franković, smiješi mu se još jedna zlatna medalja, ulazi u posljednju 200, Lesja i Žele. To je ta borba, Žele na 8.30. Treba mu 32 sekunde, posljednju krug, da je da ulazi Kjavićki rekord. Da vidimo, koliko ima snage i u posljednjih 200 metara. Borba za srebro i broncu. Lesjak i Žele. Cvitić ostaje, čini se četvrti. Franković ulazi u cilj, ovdje u četvrtoj stazi će ući u cilj. 8.58, Franković, Žele ovdje u finišu. Rezultat sezone, ali čini se zaostao 2 sekunde za tim kraljevskim rekordom. Ulazi u Vili Portić, još jedan krug se zemlja Stankovića i pokračava.